A sada nakon snimke onoga što se događalo danas prije podneva, ona su živo u dvorani dva doma sportova, zapravo A dvorani, najvažnije dvorani gdje se igraju najjači mečevi evropskog prvenstva u stolnom tenisu. Upravo je u tijeku susret Austrije i Danske, susret u kojem smo eto malo ipak priželjkivali da umjesto Danske zaigra Hrvatska, ali Danci su sinoć bili bolji od hrvatske reprezentacije i Danci danas igraju protiv Austrijanaca. Chen za Austriju, Benson za Dansku, 1-1 je u setovima, 4-4 u trećem setu. Podjednaki u prvom setu je Benson vodio 7-4, izgubio 11-7, u drugom 11-3, žestoko je napao odmah kineskog Austrijanca ili austrijskog Kineza, kako hoćete, i sada ponavlja ponovo takav način igre, takvu igru iz tog drugog seta. 5-4 vodi Benson. Na onom drugom stolu igraju Švedska i Češka. Šveđani su u prvom kolu bili slobodni, Česi pobjedili Grčku 3-0. Baš kao i Austrijanci slobodni u prvom kolu i čekali pobjednika susreta Danska-Hrvatska. Alanu Bensenu, sasvim sigurno ljubitelji stolnog tenisa znaju puno, igrač večernjeg lista, jučer vrlo uvjerljiv, pobjedio je Zorana Primorca. Wei Jingchen, Austrijanac, naravno Kinez, trenutno 36. na svjetskoj rang listi i to mu je ujedno najveći, najviši plasman ikad u svijetu. Bez značajnih većih uspjeha Chen, osim što eto, ispunjava svoju ulogu u solidnoj, jakoj austrijskoj reprezentaciji. 7-7. Dobro je skratio Benson. Chen došao na svoje, iako je izgledalo da Benson može braniti te loptice, ipak 8-8. Još jedna pobjeda Chena, mala, ali u ovom završetku seta bitna. Pobjeda na način da je osjetio dobro servis Bensena. I kako je ljut Alan Benson, nikako da spoji servis sa napadom. Chen čita njegove namjere. Benson, to mu i jest jedna od bitnih odlika, borben uvijek do zadnjeg poena. Ali u ovom trenutku Chen uspješniji. 11-9 za Chena, Austrija i Danska u zadnjih
6-7 godina, sastajali su se 3 puta na velikim natjecanjima. Prvi puta u onoj sezoni 94-95 kad su igrali u Evropskoj ligi zajedno. Austrijanci su tada bili bolji od Danaca 4-2. Bentzen je igrao za Dance od ovih koji su i danas tu, i Monrad je bio, ali tada se još igrao par, pa su Bentzen i Monrad izgubili u paru od Šlagera i Indraka. Šlager i Indrak i ovdje pretendiraju na visok plasman u igri parova. Bio je tu i Chan Li Chan. Uglavnom, Austrija je tada dobila Dansku 4-2. Na Europskom prvenstvu prije 2 godine u Bremenu Danci su bili uspješni, dobili Austrijance 4-3. Također je par tada bio odlučujući, važan. Bentzen i Tugel su u paru igrali protiv Lengerova i Čana. A zadnji njihov susret u Europskoj ligi prošle sezone, Austrijanci su bili vrlo uvjerljivi, 3-0 pobjedili Dance. Morat će poraditi organizatori novim naljepnicama. I jučer se odlijepila baš Roku Tošiću, to je sada Bentzenu. Ne ide Bentzena, ovaj njegov specifični prepoznatljivi backhand. Baš ni forehand. Ako krenem nabrajati, ispaše da ga ništa sad ne ide, ne ide ga ni servis. Ništa za Čena. Ipak je došao na svoje Alan Bentzen. Sve vraća Chen. Sve vraća Chen. Ove loptice koje su na izgled već prošle pored njegove ruke, odjednom poput munje reagira. 7-1. Sad Bentzen gađa rubove stola, ne bi li možda na taj način uspio osvojiti poen. 8-1 za Chena. Potpuno se raspala igra Alana Bentzena. Dvadeset, ali ovakvu priliku zaista teško da će Chen propustiti. Evo ga, poklonio mu je odmah Bentzen za kraj 11-2. Loš početak Danaca. Loš zato što u ovakvom rasporedu snaga Bentzen, da bi Danska kakve takve izglede imala protiv